Robert Bebek riječi. Do sada nisam posadio ni jedno stablo. Riječi su šuma i u njima nema nimalo jednine. Doista je neobično kako od svih ovih stabala koja me okružuju, nijedno nisam zasadio sam. Ni danas, ni u cijelom svom dosadašnjem životu. Jer izgovarati ih, to je već nešto sasvim drugo. To znači obraćati im se iz nepostojanja, iz mrtve daljine. Ako tome dodam vjetar, ako izgovorim grana, ako tome dodam vjetar, hoće li negdje izrasti krošnja? I lijevo, desno, gore, dolje, zanjihati se. Svijet. Ne mogu zapamtiti riječ leptir na litavskom. Odlažem u paljač, gasim svjetlo u sobi, ali leptir je i dalje podjednako udaljen. Uređujem stvari i njihova značenja u oba jezika i ponekad sam čak i zadovoljan time. Gotovo da i nema posebnih želja. Prvi je dan zime i ništa se posebno ne događa. Svijet je sve ono što promiče. Mi smo ljudi koji nad uzglavljem drže slike posljednje večere. U našim su jezicima najljepše riječi bezrodne. Oko, sunce, nebo, dijete, more, krv. Mi smo oni koji nad uzglavljima iz večeri u večer iz jednog u drugo pokoljenje bezbrižno vješaju prizore posljednjeg suda. Običaj je jednom tjedno s njih obrisati prašinu.